i koristim priliku da evo ovdje i sada u crkvi Božjoj se oprostimo do sastanka gdje neće biti rastanka, do Carstva nebeskog, odnosno do drugog Hristovog dolaska gdje ćemo, braćo i sestre, biti svi zajedno sabrani kod Gospoda. Naravno, koliko vjerujemo u život vječni, koliko smo hrišćani, blagodareći braći iz Rimokatoličke crkve koji su svesrdno iz otvornog srca i ljubavi dozvolili da obavimo opelo, molitvu za pokoj duše brata Đure, a svakako nigdje nije prikladnije nego ovdje i sada da svi zajedno, svako na svoj način, braćo i sestre, jer vidim da ima mnogo pravoslavaca i rimokatolika i drugih vjera, to nas, ali ne sprečava da se molimo jednome Bogu, svako na svoj način i da ostanemo svoji. Brat Đuro je dobar rat ratovao, trku svršio, vjeru održao, kako kaže Evanđelje, dostojanstven u svemu bio, iz svog nekog ličnog iskustva mogu da kažem, i susreta i sretanja sa njime vrlo komunikativan, šaljiv, a iza svega velika gromada ljudska. U danima kada pravoslavna crkva slavi veliki praznik Bogojavljenje, Krstodan Bogojavljenja, a svakako glavna ličnost na krštenju je bio sveti Jovan Krstitelj, prorok i preteča, koga danas slavimo, veliki pravoslavni praznik, kada, mogu slobodno reći, polo pravoslavnih Srba slavi slavu kao krstno ime, krstno ime i zaštita porodice. Evo mi se, moleći se jutros u crkvi na svetoj liturgiji za pokoj duša svih onih koji su umrli sa nadom vaskrsenja život vječni, molili smo se Gospodu i za Đuru, evo molimo se i neka molitva neprestano iz našeg srca izlazi, jer jedino to u ovom momentu možemo pomoći i sebi, a i našim pokojnicima. Po broju godina koliko je brat Đuro živio ovdje, ovozemaljski život proveo telesni, sigurno po našim mjerilima ljudskim mogao je još, ali Gospod je taj ko odlučuje, njegova volja je posljednja i mi treba da sledujemo i da se povinujemo njegovoj volji. Opet kažem, ukoliko vjerujemo u vaskrsenje i život vječni. Ovo je samo zarez i u Đurinom životu i u životu njegovih najmilijih supruge, sina, kćerke, unučadi. Nije nikako tačka i nije nikako kraj. Tijelo je, braćo i sestre, mi to znamo i propovedamo, od zemlje i u zemlju se vraća, truležno, propadljivo. Sveti oci kažu da po drugom Hristovom dolasku će biti preobraženo i tijelo, i duša i duh, ali je duša besmrtna, vječna, i zato sve ima smisla, i ova molitva ima smisao. I svaki pokret i svaki udah i izdah naš ovdje ovozemaljski ima smisao ukoliko je prožeto Gospodom. Zato u danima kada slavimo Boga koji se javlja, dolazi u svijet, krštava se, javlja se ljudima da bi mi se krstili, preporodili, osvijetili, prosvijetili i postali sasud blagodati Božje i Duha Svetoga.
ispraćamo molitveno brata Đuru, Carstvo Božije u naručje Avrama, Isaka i Jakova, naših praotaca, sa molitvama koje ste čuli, slušali, te vas molim još jednom da svi zajedno, svako na svoj način, kaže amin, Gospode pomiluj, aleluja, da misao usmeri ka Gospodu, životodavcu, tvorcu, jer ovo je, opet kaže, radosna tuga, nije kraj. Završava se ovozemaljski život, ali duša je besmrtna, sve dok njegovi mili i dragi, vi, braćo i sestre, živite, sigurno ćete nositi u srcu svome uspomenu na njega i na sve one srodnike koji su umrli. Zato ako po slabosti ljudskoj smo grešni, ako je neko nekad imao neku, da kažem, ne sukob, nego zamjeru i na Đuru da oprosti, jer i on prašta. Ljudi smo, hrišćani smo, grešimo, ali smo spremni da praštamo, jer naša vjera je vjera praštanja i pokajanja. Oprostimo kako bi Bog oprostio nama. Neka Gospod ga nastani u naselje pravednih, gdje nema ni bola, ni tuge, ni uzdisaja, nego gdje je vječni život u Carstvu Božijem. Amin. Bog duš da prosti i Carstvo nebesko podari. Molit ću sada porodicu, moje iskreno saučešće još jednom za ovaj privremeni gubitak. Opet sam rekao i ponavljam, braćo i sestre, jer sveti oci kažu, a sada zbogom do rastanka, odnosno do sastanka gdje nema rastanka. Tako i mi treba da ovaj pogreb doživljavamo. Molit ću vas da neko pokupi svijeće i da polako najbliži priđu da se oproste i celivaju krst od pokojnika. Bog duše prosti. Amin.